Bu istasyonda iniyoruz. Baba biz şimdi buraya neden geldik? Her şey gibi sevdanın da bir kanunu var. Sevenleri hiçbir kuvvet ayıramaz. Gibi kendi kaderini kendin yazacak. Hani hep nerelisiniz diye sorarlar ya. Ben Sevda Köy. Htjela bih da pohvalim postojanje Yunus Emre instituta u Mostaru, pratim sva njihova dešavanja, pohađam kurs turskog jezika i samo imam riječ hvale za Yunus Emre institut. Moje ime je Muhamed Velagić, ja sam polaznik kursa turskog jezika u institutu Yunus Emre ovdje u Mostaru i prilike poput ove kada smo večeras zajedno još jednom pogledali film kao preporuku turskog jezika su zaista divne u svakom pogledu jer je dojam koji je film ostavio, vjerujem na sve nas polaznike, izuzetno lijep i najtoplije bi ga preporučio zaista svima koji su mogućnosti i u prilici da posjete ovaj događaj. Drago mi je što ova organizacija Yunus Emre došla u Mostar i počela je sa svojim radom. Što se tiče kurseva i ostalih njihovih radova što rade. Zahvaljujem vam se u ime svih Mostaraca ovom prilikom na ovakvom lijepom filmu koji je preveden na bosanski. Nadam se da će još ovakvih filmova biti i drugih predstava.